Turbe i njegova okolina. Snimljeni u ljeto, vruće, žarko ljeto 2009. Nalazimo se na Kresavicama, nekada poznatom skijalištu Turbećana, davnih 50. i 60. godina. Odavde sa ovog brda, u sjeverozapadnom podnožju Mravinca, pruža se veoma lijepa slika Turbeta. Kod istočnog ulaza u ovo mjesto, iz pravca Travnika, tačnije od naselja Vrelo, smještenog u podnožju Marijanovića brda, pa sve do naselja Nula, na putu prema Karauli, pred našim očima i kamerom oslikava se izvanredna panorama ovog mjesta. Sa kamerom ćemo se zatim premjestiti na brdo ispod sela Škulja, zatim na Voćnjak, te i u sam centar mjesta odakle ćemo snimiti Turbe iz drugih pozicija. Mjesto se naročito zapaženo izgradilo nakon proteklog rata. Donacijama međunarodne zajednice obnovljeni su mnogi porušeni objekti, kako u Turbetu, tako i u njegovoj okolini. A individualnom izgradnjom od strane građana posljednjih godina vidno su uvećana već postojeća i izgrađena nova naselja u Turbetu. Zapažena je također i dijelom urađena infrastruktura samog mjesta. Asfaltirane su ulice u gotovo svim naseljima. U nekim dijelovima naselja riješene su kanalizacije. Obavljeni su radovi na trotoarima pored glavne prometnice kroz Turbe. Time će biti sve bezbjednija sigurnost građana obzirom da se od centra Turbeta, ili tačnije od Crkvina, nekada poznatog turbetskog izletišta, pa sve do krajnje donjeg Turbeta, omogućava siguran prolaz za pješake. I da sada još nekoliko minuta posmatramo panorame Turbeta sa ovog mjesta. Na našim snimcima se naročito uočljivo zapaža novo naselje. Novo naselje se prostire od naselja Šumarija u Donjem Turbetu pa sve do starog naselja Obišenjak. Ova dva naselja, koja su izgrađena na nekadašnjim njivama i livadama, danas čine jednu cjelinu. Sa brojnim stambenim objektima, od kojih neke po svom izgledu predstavljaju prave vile. Turbe se u tom dijelu mjesta svakim danom sve više izgrađuje. Istovremeno je zapažena i sve intenzivnija izgradnja drugih naselja, kao što su bazen, lager i naselje Donje Turbe. Sve dopadljiviji izgled danas poprima i naselje pored stadiona, preko puta sportskog centra u Varošlučkoj ulici. U svom jugozapadnom dijelu Turbe je danas gotovo sastavljeno sa selom Varošlu, koje se, da tako kažemo, od nekadašnjeg starog sela u podnožju Radalja svojom izgradnjom spustilo sve do tvornice Standard, odnosno nekadašnje Stoličane. U tom pogledu možemo reći da je selo Varošluk danas gotovo postalo naselje Turbeta. Posebno zapažen izgled Turbe je danas poprimilo u samom centru. Na ovoj najprometnijoj lokaciji mjesta izgrađeni su brojni objekti. Prije svega oni koji zadovoljavaju potrebe trgovine i ugostiteljstva. Tu su izgrađeni i otvoreni mnogi kafići, ćevapčinice, piljare, kiosci, te supermarketi i robne kuće i drugi objekti raznih namjena za svakodnevne životne potrebe mještana. Time je Turbe danas dobilo i svoju novu čaršinu. A ono što današnjem Turbetu posjetno nedostaje, to je svakako razvijenija privreda. Pored tvornice Standard i tvornice namještaja,
koje zapošljavaju određen broj radnika, Turbetu i njegovom stanovništvu neophodni su i novi proizvodni objekti, kao što je nekada bio metalurg. Objekti koji će omogućiti otvaranje novih radnih mjesta, što će stvoriti uslove za zapošljavanje još većeg broja Turbećana, posebno mladih ljudi. Sa time se buduće svakako mora računati, jer stanovništvo Turbeta, pa i njegove bliže okoline, svakim danom je sve brojnije. Inače, pored nekih komunalnih rješenja koja su već realizovana ili su u toku realizacije, ostaje da se u Turbetu riješe još neka značajna pitanja na uređenju samog mjesta, što će ovisiti od raspoloživih sredstava i realnih mogućnosti. Time bi Turbe postalo još veće i još ljepše kao gradić u ovoj pitomoj dolini pod Vlašćem. Ovdje bi u prvom redu trebalo imati u vidu očuvanje i održavanje aleje i regulaciju korita rijeke Vlašve. Pored ovih značajnih lokalnih pitanja koja u trenutnom nedostatku materijalnih sredstava možda iziskuju dugoročnija rješenja, za Turbećane bi u ovim vrelim ljetnim danima pravo osvježenje svakako bilo puštanje u rad i upotrebu rekonstruisanog, ali još uvijek nedovršenog bazena za kupanje, na koje mještani Turbeta već godinama strpljivo čekaju. I eto, to bi bila priča o Turbetu danas. O Turbetu u ljeto 2009.